Hrvatska Kostajnica nije izdržala visoki vodostaj Une. Evo vidimo, dakle, jučer je voda bila u ovoj niže ulici, se počela prodirati, evo, ali u 24 sata vodostaj je narastao za 50 cm i dalje raste. Hotel Central je opkoljen vodom, dakle, sa svih strana. U Kostajnici se ispumpava voda iz podruma mnogih kuća. Dakle, ove niže ulice koje su bile poplavljene i u prosincu prošle godine su pod vodom skroz, ali voda je sada prošla, dakle, tu razinu, došla je do ove glavne ulice. Ovo je put za granični prijelaz Hrvatska Kostajnica. Do prije koji sat su puštali aute, ali vodostaj, razina vode je jednostavno prevelika, auti više ne mogu, tako da se iz pravca Hrvatske Kostajnice ne može više na granični prijelaz. Koliko znamo, ima problema i sa druge strane od Hrvatske Kostajnice. Ovdje je vojska bila jučer radila, evo i sad još uvijek je vojska tu, no jednostavno vodostaj je preveliki, nije se uspjelo sačuvati. Voda i dalje raste. Ovo je glavna ulica u Kostajnici. Poplavljene su kuće, podrumi.